neće Bog me moći jer mali medvjedi će doći ko jedan. Borit će se svi i šumu spasiti. Ako voliš planinu, rijeku i svijet, primit će te odmah u svoj šumski svijet. Ti čudesni maleni leteći medvjedi. Vi repati dosadni nevaljalci! Zima je doba za spavanje! Kupite se Sašova spadala! Grga, ako se nastaviš tako tresti, od tebe će ostati samo čangrizova hrpa perja. Ho, jako smiješno. Dobro znaš da mrzim zimu. To ti je zato što samo sjediš i mrgodiš se. Treba ti dobra vježba, to ti treba. Ha, vježba, i to u našoj dobi. Vježba zagrijavanja, gledaj. Vidiš, Grga, vježbanje je i zabavno. Platone, pazi, stjenje! Joj, Platone, jesi li se ozlijedio? Moja leđa. Nešto je škljocnulo. Tu, u donjem dijelu. Ti i tvoje vježbe. Vjerojatno si nategnuo mišić. Još gore. Strašno boli. Ne miči se, idem po pomoć. Požuri. Hladno mi je. Iz ovog čuda nikad ne mogu iscijediti nijedan ton. U pomoć! Otvorite! Platon je ozlijeđen! U pomoć! No, zar to Platon ima problema? Mislim da sam nešto slomio. Što ti misliš? Čuj, ak mu pomognemo, ziher bu nas nagradil. Točno! Sve mi se čini da hladnoća djeluje na tvoj mozak. Proradio je. Polako, molim vas. 1, 2, 3. Uči to, Ina, Dado, lasice vuku Platona na sankama. Što? Gdje? Dođite, pokazat ću vam. Što se dogodilo? Bil je izvrnut na ledu, opće se ni mogel pomaknut, pa smo ga dovukli. Sklizao i tresnuo. Njemu samo treba dobra masaža. Treba mu namjestiti kralješnicu. Hvala lijepa. Sami ćemo to srediti. Ništa ne shvaćate. Znam izvrsnog stručnjaka za masažu. Ma nemoj, a ko je? Pa mene naravno, specijalizirao sam donji dio leđa. Smrada. Na službu upravo sam odslušao blavlavizijski tečaj masaže i sad sam maser praktičar. Jer znate kako se kaže, masirati treba svakog i na svakom mjestu, rukama, nogama, svim i svačim. Jer kako se kaže, praksa stvara vještinu. Smucalo, pomozi mi da ga okrenem. Joj, pazite, molim me. Ništa se ti ne brini, uskoro će ti biti bolje. Jedna sitnica. A što je s mojim velikim honorarom? A ne brini se, dobit ćeš ono što zaslužuješ. Pošteno.
Dosta! Zašto me mučite? Varalico! Ubojico, kretenu! Njau! Sramota, tako postupiti prema jednom profesionalcu. Ja, boli me više nego ikada. Hej, znam tko ti može pomoći. Tko? Moj rođak Silvije Ledenberg. On ima iscijeliteljske moći. A gdje je? Živi na ledenjaku, samo priličan je osamljenik. Osim toga je bijela sova, pa ga je teško uočiti. Mi ćemo ga naći, bez brige. Učinite bilo što, ali požurite, ovo je mučenje. Brinite za Platona, vraćamo se čim prije možemo. Izliječit ću tog bangavog oholca, htio on to ili ne. I morat će nas nagraditi. Silvije, bratiću Silvije, to sam ja, Grga. Gdje si? Silvije! Može, šefe. Gledaj, dim! Gledaj! Dim! Brzo, van! Polecite! Lecite! Brzo! Imate, šefe, imate, šefe, imate, šefe, imate. Nemam bez. Pazi ovo dolje, gledaj sad. Idemo smucalo. Doktor Smradac ide u kućni posjet. Požuri, Platone. Polako, polako! Nadam se da će nas Dado i Tina pronaći. Ja? Silvije, gdje si? Trebamo te! Kad bar Silvije ne bi bio takav osamljenik. Meni se čini da je on pustinjak, a ne osamljenik. Ali Dado, mi ga moramo svakako pronaći. Ali molim te lijepo, kako pronaći bijelu sovu na bijelom ledu koja ne želi biti nađena? Eto takav je Silvije, taj uvijek nešto izvodi. Ej, Silvije! Takav je Grga. Dolazi samo kad nešto treba. Nestal je. U onakvom stanju ne može daleko stići. Tak je, šefe. Još nikad nisam ovdje bio. Nisam ni ja. Što to bi? Molim, bez panike. Samo naprijed. Ne mogu dalje. Da Jasmina i ja pokušamo pronaći izlaz odavde, ha? Dobra ideja, ali budite oprezni. Brzo ćemo se vratiti, ne boj se. Silvije, pojavi se! Naš prijatelj je ozlijeđen! Hitno je! Sve je uzalud. Ako je tu negdje, onda nas uopće ne čuje. O, stara Beno, jesi li ti potpuno oglušio? Izlazi! Oglušio ja, ti to meni kažeš, stari čangrižavče.
Nikad se nisi dao ponašati. Oprosti, rođače, ali naš prijatelj Platon imao je težak pad. Samo mu ti možeš pomoći. Ja? Misliš da sam nekakav čarobnjak, a? Ha, čarobnjak! Ne laskaj samom sebi, ali neke moći sigurno imaš. Molim vas, gospodine Ledenberg, ne dajte da vas Grga uzruja. Platon je bolestan. Ako me Grga pristojno zamoli, možda i dođem. Oprosti, Silvije. Ako pomogneš Platonu, bit ćemo ti jako zahvalni. Da, priredili bismo vam zabavu i sve ostalo. Aha. Ništa ne trebam za uzvrat. Ako i dođem, to je zato što tako želim. A sad razmaknite se, mojim krilima treba mjesta za uzlet. Wow, gle kolika su mu krila. O, hvala Bogu, doći će. A velika krila! Tog pernatog naduvenka mogu nadmašiti kad hoću. Ej, čekajte mene! Čudnovište, preko nekoliko čudnovišta. Ma nisu to čudovišta, to su kosturi šuplja, tikva. Točno. Kosti preostale od posljednjeg obroka čudovišta. Ovdje se znači krije naš dragi debeli pacijent. Jesi li ti podmetnuo požar? Poznata taktika zbunjivanja neprijatelja. Što ti uopće želiš? Želim te izliječiti, to je sve, da napokon u ovom kraju stekne malčice poštovanja. Što kaniš učiniti? Operirati! Molim? Ne boj se, pročitao sam sve o kirurgiji u časopisu Radi sad. Pa ti si lud! A ne, samo želim pokazati svoje sposobnosti. Osim toga, u ovoj šumi treba jedan doista vrhunski kirurg. Idemo odavde smradac, ovdje mi se uopće ne sviđa. Tako je. Čudovište se može svaki čas vratiti. Koga ti zafrkavaš? Ovo su mamutske kosti, tu su od doba dinosaura. Hajde, operi ruke, moraš biti čist kad operiraš. Si ponesel sapun? Ma kakvi, samo istrljaj blatom i obriši od svoje krzno. Ovo mi se uopće ne sviđa. Tina, napokon ste se vratili. Što se ovdje događa? Netko je izazvao požar, izvukao nas iz skloništa i zatvorio vrata. Smradac i smucalo. Sigurno. A gdje je Platon? Ostao je unutra s Jasminom i Joškom. Moramo proći kroz plavu špilju čudovišta i potražiti ga. Idem s vama. Ne, ostani ovdje s Laticom i Grgom i pazi na ulaz. Ja idem s Tinom i Silvijem. Ovdje nikad dosadno. Ovdje je obično uvijek vrlo mirno. Časna riječ. Sumnjam, držat ću se ja svog ledenjaka. Brzo, požurite. Pazite se, čudovišta! Sam li dobro čuo što kaže Grga čudovište? Da, čudovište iz plave špilje. Da, svaka. Ne brini, ako budemo tihi, neće nas čuti. Tiho, Silvije. To je plava špilja. Čudovište živi negdje duboko u jezeru. Nije bilo tako strašno. Što je to? Joško, gdje je Platon? Unutra, ali bojimo se vratiti k njemu. Idemo mi s vama, pokažite nam put. Ne, smradoljube, ne znaš što činiš. Vidiš, na sve sam mislio.
Što je to? Ete, ovim ću te uspavati, ništa nećeš osjetiti. Ne smijem zaspati. Si siguran da znaš kaj delaš, šefe? Ma objasnit ću ti to poslije. A, si čul? Sigurno samo bit. Uspjelo je. Ništa strašno, samo je nategnuo mišiće. Čini se da je zaspao. Kakav je to čudan miris? Sigurno neki ljudotinski otrov kakve smradac nalazi na smetlištu. Na sve je spreman taj gad. Stvar da jesi, ne bi nam se ovo dogodilo. No, sve mora biti pod tvom. Jeste li stigli na vrijeme? Joj, u zadnji čas. Smradac samo što nije započeo. Pokušaj se dignuti. Ovo je Grgin bratić, Platane, Silvije Ledenberg. Drago mi je. Hvala što ste došli. On je prestala. Nema je. Silvije, što ti je? Da bih te izliječio, potpuno izliječio, morao sam privremeno bol prenijeti na sebe. O, kakva bol! Brzo, stavite ga u moj krevet, pa znam kako mu je. Polako. Za nekoliko sati bit će u redu. Kako je to uspio? Grga ima pravo, Silvija ima moći. A ima i talenta za čudovište. Sve u svemu, Silvije nas je danas i jako zadužio. U čast našeg dragog gosta gospodina Ledenberga, otpjevat ću za njega jednu pjesmu u nadi da će produžiti svoj boravak u našoj šumi. U ljetni dan i zimski san, kad jesen je i rađa cvet, u zeleno na proljeće, kad priroda još ljepša je, tu naš je dom, naš šumski spas. Šuma nam je sreće glas, sve volimo, sve štitimo, u sreći rastemo, šumski život slavimo, od sveg srca želimo obraniti naš svijet, naš šumski dom. Svaki dan i svaki tren, kad budan si ili samo snem, ja čuvat ću
ali svejedno ne bi mijenjao svoj ledenjak za vašu šumu. Ništa tako ne uzdiže duh kao prvi dan proljeća. Je li, Platone? Točno, a brza šetnja najbolja je vježba na svijetu. Mislim da se iduće zime neće sklizati. Silvije se još nije javio. Nažalost ne. Otišao je čak i bez pozdrava. A nikad nije bio osobito društven. Mislim da mu je naša šuma bila malo prebučna. Nikakvo čudo. Uz ove lasice i meni je kad previše. Evo, što ja znam. Bar nas drže u kondiciji. Znaš, kad bi smucalo i smradoljub otišli, mislim da bi mi nedostajali. Pa sad mi je sve jasno.